I u njoj je govorio šta kada se Kjaba sruši, kako će se hađ obavljati. Kaže, obavljati se tavaf oko mjesta gdje je Kjaba. Kako jeste? Obavlja se oko mjesta, znači gdje je Kjaba, kao kada je Ibrahim a.s. došao i šta? Ostavio je tako, pored temelja, što se zaključuje jeli, iz ajeta, svoju porodicu. Dobro, je li dozvolio nekome danas od nas da odvede svoju ženu, dijete na Mašić, negdje kod Igman, i ostavi, kaže, Allah neće ostaviti svoje robove na cjedilu i okrene se i dovi, Allahu dragi, ja sam nastanio moje potomke, na tom i tom mjestu ti obskrbi. Pa dozvolio. Naravno da nije. Dozvoljeno mu je ako mu to uzvišeni Allah naredi. A budući da objava je prekinuta, naredbe nema. Nema toga ništa. Iako ljudi danas tako čine. Oženi se, ostavi ženu, ode on gore negdje, hoda po zapadu, luta. Kaže ženi, strpi se, džennet je skup. Ostavi je bez kirije, bez para, bez ičega, osiguranja možda nema, zastano. I ode on, hoda gore, a njoj kaže, šta ti se strpi? Kaže, Allah neće svoje robove ostaviti. Ne, ti se strpi gore, a njoj omogući ovdje da živi kako treba. I onda nam priča te priče. Jeste tačno uzvišen, Allah neće ostaviti svoje robove. Ali tebe uzvišen, Allah zadužio da je izdržavaš. I to što se ostavio samo u stanu, u zatvorenom stanu, i ništa, nemaš nikakve obaveze za drugi prema njoj, to nije dovoljno. Pa se čovjek ne smije, znači, povesti da kaže se, pogledajte kako su živjeli poslanici, kakav je skroman. Jeste život bio skroman, ali ti moraš, znači, jedan minimum ima koji ti moraš obezbijeti svoje porodici, ako možeš. A ako ne možeš, uzvišeni Allah je duži čovjeka mimo njegovih mogućnosti.